možda problem u svojoj okolini koji bi volio riješiti. Prava ekipa na pravom mjestu čini prave stvari. Friendove ekipiraj, pa volontiraj! Manifestacija Hrvatska volontira ove godine održana 4. puta za redom. Ona, njezina je svrha primarna da zapravo svrati pozornost javnosti i uključi što je veći broj građana moguće u volonterske aktivnosti. Ove godine posebno smo željeli uključiti mlade ljude iz brojnih škola, iz brojnih volonterskih klubova koji rade tijekom cijele školske godine na različitim volonterskim aktivnostima. Volonterski klub prve gimnazije osnovan je u stvari na inicijativu učenika 2007. još. U zadnjih 5 godina zaista aktivno su se učenici uključili i preuzeli inicijativu. Tako da se možemo pohvaliti da godišnje to je 20 do 30 akcija. Prikupljamo boce i čepove i to zatim prodajemo, a sva prikupljeni novac doniramo. Za mene biti volonter znači novo iskustvo, znači dobar osjećaj s obzirom da sam napravio utjecaj i imao utjecaj na nečiji život u pozitivnom smislu i da sam za sebe izvukao iz toga jedno lijepo iskustvo, poučno i vidio drugu perspektivu malo. Mi danas kao učenici 10. gimnazije Ivan Supek iz Zagreba prikupljamo hranu i higijenske potrepštine i odjeću za gimnaziju Županje. Nadamo se da ćemo im pomoći u oporavku od nesreće i da ćemo im pomoći u daljem nastavku života i školovanja. Volim pomagati, imam osjećaj da treba, nezaposlen sam i nemam para da kupim hranu da donesem ovdje, ali imam 2 ruke da pomognem utovariti kamion i to je to. Prijavila sam se ovdje na tu udrugu za volontiranje, zato što ne moram ići u školu zbog toga. Ne, šalim se, nego zato što na neki način pokušavam se osjećati s tim ljudima. Pa evo, ja sam jutros upoznao masu ljudi, pa sad bi se usudio reći da je možda bolje ovako uživo upoznavati ljude nego, ne znam, preko nekih društvenih mreža. I vjerujem da još uvijek tapšanje i stisak ruke vrijedi više nego like na postu. Nama uvijek treba puno volontera, zato što svaka gluhoslijepa osoba može funkcionirati samo uz svog osobnog prevoditelja. Ne mora to biti uvijek ista osoba, ali je odnos 1:1. Jučer sam počela volontirati ovdje jer evo, relativno blizu i živim, pa mi je bilo teško gledati mlade druge kako oni rade sami, pa sam odlučila i sama doprinijeti cijeloj akciji. Imam 4 godine iskustva u volontiranju sa beskućnicima. Moram reći da su iskustva različita od nekih dobrih susretanja, ali naravno ima tu i nekih loših stvari. Kao volonter morate biti pripravni na sve i mislim da je ono bitno što zapravo vodi volontiranje je neko dobro srce koje vam daje snagu da i dalje volontirate. Želimo poslati poruku da je jako bitno da ljudi volontiraju na što je moguće redovitoj bazi, da na neki način treniraju svoje srca. Bez obzira na to da li su se orijentirali na pružanje pomoći ili su ostali pri svojim redovnim aktivnostima, svima želimo reći jedno veliko hvala, jer u konačnici ono što je najbitnije je zapravo trenirati svoje srce i trenirati svoju solidarnost kroz volontiranje.